Filmovi koje će Osjećani ove godine moći pogledati na Osjećkom ljetu kulture raznoliki su. Pa među njima ima art filmova, ali i oni nešto lakši, kako bi si gledatelji mogli pronaći nešto po svom ukusu. Serijal filmova započeo je španjolskim filmovima u suradnji sa veleposlanstvom Kraljevine Španjolske, no do kraja srpnja kreće novi program filmova. Ove godine sam posebno sretan, oni koji prate Osječko ljeto kulture se sjećaju da smo pretprošle godine imali film Dorebu kao, odnosno Drive My Car, japanski film. Uh, isti redatelj je uh, prošle godine napravio novi film, Zlo ne postoji, koji smo uspjeli dobiti za ovu godinu. A film Zlo ne postoji osječka publika moći će pogledati 26. srpnja i to kao i sve druge programe na krovnoj terasi kulturnog centra s početkom u 21 sat uz besplatne kokice. Na repertuaru će biti čitav niz zanimljivih filmova i to iz Švedske, Italije, Malte i naravno Francuske, iz koje među ostalim stiže i film Jadnici. Nije adaptacija uh, muzikla, već je film koji ima uh, dodirne točke sa konceptom oko kojeg je izgrađena knjiga, jel', Uh, ali je potpuno, potpuno je odvojen zapravo. Francuski je isto je jako interesantan film. Ovaj film biće prikazan 15. kolovoza u 20 sati, a raspored za sve ostale filmove Osječkog ljeta kulture može se pogledati na službanoj stranici Oljka te stranici Kulturnog centra. Uz odrasle na ojku će biti prikazani filmovi za djecu i to dva animirana i dva igrana filma. Pokušavam uvijek kako je moguće pronaći te igrane koje su sinhronizirane tako da i manje djeca mogu pratiti, ali s druge strane da to je neka, neka moja isto misla vodilja da odgajamo i tu mlađu publiku da postoji i animirani i igrani i, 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 i snimani, kako ćemo reći, film. Prvi film za djecu i to Vrapčić Richard dva na rasporedu je iduće subote 20. srpnja u maloj dvorani kulturnog centra, a počinje u 11. sati. Ostala tri filma bit će prikazana na istom mjestu u isto vrijeme i to u subotu 27. srpnja, Škola čarobnih životinja 2 treće kolovoza Lesi 2 Nova Pustolovina i 10. kolovoza Nestašna Zubić vila